slušajte, sama činjenica da se u trenutku kad Plenković zna, jer on je znao, a mi svi ostali smo mogli samo nagađati, da se nalazimo 60 dana pred izborima, inzistira na dovođenju, donošenju zakon svojom tankom većinom, vrlo tankom većinom, na donošenju zakonskog okvira koji gazi i ljudska prava i medijske slobode, o tome je jučer govorio HND, Hrvatsko novinarsko društvo, vrlo jasno, ovim riječima kojima sam ja to ovdje rekao, da inzistira na donošenju pravnog okvira koji u sinergiji sa odabirom državnog odvjetnika, dakle nije mu bila dovoljna Šipek, koja je, kao što znamo, radila po njegovim uputama, nego mu je trebao neko ko direktno je na liniji s njim i odlučuje onako kako HDZ veli, a to je Turudić, o čemu spora nema. Dakle, ta eksplozivna smjesa, ta sinergija opasna po ovu zemlju, izazvala je naravno reakcije cijele oporbe, osim nekih, Domovinski pokret i Matija Posavec, svi ostali su bili jasni. Prema tome, izbor, glasanje o zakonu, izbor Turudića se sad nadograđuje i sa još jednom činjenicom koju nitko ni na kakav način ne može proglasiti legitimnom, da na dan raspuštanja Sabora se forsira da ta tanka većina koja ne predstavlja volju hrvatskog naroda ovog trenutka definitivno, potvrđuje, stavlja šapu i otežava sutra micanje Turudića sa pozicije. Dakle, polaganje prisege, zašto? Gdje je nužnost? A naravno, može biti u okviru zakona, ali da je legitimno, nije legitimno, o tome spora nema. To nije legitimno ponašanje i pokazuje jednu paniku i želju da se što više, što duže i što dublje kontrolira pravosudni sustav u ovoj zemlji.